U sljedećem prilogu Astrovizije razgovarat ćemo sa profesorom Vladisom Vujnovićem koji će nam pokušati predstaviti njegovu novu knjigu. Ajde da to pokušamo učiniti. Knjiga je zapravo neke vrste enciklopedija svih zvijezda. Svih 88 zvijezda sam opisao u ovoj knjizi i mislim da je to prvi slučaj, prvi primjerak takve knjige u Hrvatskoj na našem jeziku. Na knjizi sam radio nejako dugo. Pa recimo, 5-6 mjeseci sam pisao, a ostatak je od godine dana prošao na tehničku pripremu i na izlazak. Izašla je prije 2-3 tjedna. Ja sam naime već niz godina u jednom časopisu opisivao zvijezda, ona koja do sad nismo vidjeli na sjevernoj polutki, ona koja se nalaze na južnoj polutki neba. I dobio sam poticaj da napišem jednu kompletnu astrognoziju koja će opisati svih 88 zvijezda kao naše prozore u svemir kroz koje gledamo od ovuda pa sve do kraja svemira. I tako je nastala ova knjiga u kojoj sam područje neba raspodijelio prema udaljenostima od polova, počevši od stožernih zvijezda oko sjevernog nebeskog pola, pa preko manjih deklinacija sve bliže prema nebeskom ekvatoru. Prešao sam preko nebeskog ekvatora i zašao u južnu nebesku polutku sve do južnih stožernih zvijezda gdje nema južnjače kao što je nama sjevernjača, pa je malo drugačija i situacija i sa snalaženjem na nebu. Međutim, predivnih stvari ima i na južnom dijelu neba, Kentauru, Šestaru, Zlatnoj ribi. Fantastičnih ima dijelova i to me veseli da sam na taj način iznio našoj javnosti i taj dio nebeskoga svoda. Recite, da li recimo astronomija amateri mogu to koristiti kao priručnik pri opažanju, kao nekakvu referencu ili eventualno nešto što im može dati dodatne ideje o objektima koje bi mogli biti interesantni za opažanje? Iako to nije prvotna namjera, ona je unutra utkana, svakako. Naime, ja sam ovo nazvao fizikalnom astrognozijom jer nisam samo dao karte čitavoga neba po dijelovima, nego sam opisivao fizičke objekte kako su nastali i šta će od njih nastati. Šta će od njih biti. Prema tome, zato sam to nazvao fizikalnom astrognozijom, što je jedna opet posebnost kod opisivanja neba. Davao sam uvijek uputstva da je nešto moguće vidjeti sa manjim dalekozorom, sa malo boljim dalekozorom, a kad kada sam samo naveo, to nećemo vidjeti bez profesionalnih teleskopa, odnosno mi to uopće nećemo vidjeti. Posebno se to odnosi na višebojnu astronomiju, višebojnu fotografiju, jer sada je sustav da se i objekti mjere sa pojedinim, sa više filtara, pa se onda njihove slike kasnije jedna na drugu preklope u umjetnim bojama. Prema tome, mnoge boje koje se ovdje na slikama su umjetne boje. Ali one onda pokazuju od kakvih je dijelova sastavljen objekt, koji su elementi važni, vodik, silicij, izvinite, željezo, nađe se na taj način otisak onog elementa koji je čija je svjetlost prošla kroz taj filtar. Ujedno na kraju knjige sam dao popis glavnih zvijezda sa njihovim udaljenostima i među njima posebno dvojnih zvijezda koje su rastavljene za neki kut. Kut od jedne sekunde nećemo vidjeti sa amaterskim teleskopom. Zato sam stavljao one dvojne zvijezde koje imaju veći razmak od 3-4 sekunde.
I posebno sam pazio na to da taj razmak bude suvremen, da ne odgovara Burnhamovoj knjizi od 1978. nego da bude razmak tih dvojnih zvezda za 2009. godinu. Hvala vam lijepa. Možete nam samo još za kraj reći gdje potencijalni kupci mogu naći vaše knjige? Ovu knjigu je izdalo poduzeće Profil, prema tome u Profilovim knjižarama, a vjerujem i u drugim knjižarama će se moći naći. Knjiga je dosta voluminozna, 300 stranica, 12 poglavlja, 88 zvijezda. I vidimo puno lijepih ilustracija. Od ovuda do 13 milijardi godina svjetlosti. Hvala vam lijepa. Ovo je ostatak Supernove koje mi je urednica pronašla, nisam taj ostatak Supernove ja našao. Ustanovio sam, pronašao sam otkuda to dolazi. Supernova je u Velikom Magellanovom oblaku i giba se. Na taj način imate dojam da je to plamen koji gori i odlazi. Znači udaljena je 170 tisuća godina svjetlosti. Ima kataloški broj Henize, sudan neki broj N42. N42 zapravo se radi o katalogu južnih objekata čije ime Henize katalog.